Carevo treće uho. Stanislav Femenić. U veselom Minilandu, dalekoj zemlji patuljaka, živio nekoć patuljčić Mičko. Bio je manji od svih. Na sićušnoj glavi imao je samo jedno uho, a vjerovali ili ne, to uho bijaše veće od njega samog. Patuljci zavoljaše Mička i mnogi poželješe uha poput njegovog, što sve nisu činili da im uha narastu. Dragovoljno su se vješali za uha, visjeli i klatili se, ovješeni poput rublja koje vjetar suši na konopcima. Trljahu uha ljutim travama i mastima, navlačili uha i potezali ih danima, ali uzalud. Uha im nisu narasla. Jedino, a to se vidjelo već iz daleka, uha su se žarila, bijahu crvena, poput onih ruža boje plamena, koje je care vrtlar uzgajao i brižljivo njegovao u carskom vrtu. Ali patuljci nisu znali da je Mičko najradoznaliji patuljčić u čitavom Minilandu. I nitko nije znao da mu je lijevo uho naraslo baš zbog te radoznalosti. Desno, kojim se manje služio jer je bio ljevak, požutjelo je i otpalo, kao uveli listić. Mička to nije ni najmanje zabrinulo. Nijednom se nije upitao zašto mu je uho otpalo, a kad bi ga neko na to i podsjetio, na licu bi mu zalepršao smiješak poput nestašnog leptirića. Slegnuo bi ramenima, odmahnuo rukom i rekao: glavno je da sam sretan, a sretan sam što na ovo svoje uho svakoga dana sve bolje i bolje čujem. I doista, sluh mu se toliko izoštrio da je mogao čuti i najtiši šapat, šum ili šušanj koji bi donio vjetar iz daljine. Mogao je čuti i ribe u rijeci i mrave u mravinjacima. Kad god se Mičku ukazala prilika, svojim je uhom slušao i osluškivao. Niti jedan šum mu ne bi promaknuo, a što je on to zapravo slušao, nitko nije znao. Nikome nije rekao ni riječi. Bila je to tada njegova sreća. Zavirivali patuljci u to čudesno uho, ali na njem nisu primjećivali ništa osobito, osim da je uho veliko i da i dalje raste. Neki počeše zabrinuto vrtjeti glavama, govoreći: to ne vodi dobru, ne, to ne vodi dobru. I doista, mnogo se toga izmijenilo u Minilandu, već onoga dana kada je car saznao za tog jednouhog patuljka. Naredio car dvorskim stražarima da ga pronađu i odmah privedu u carsku palaču. Stražari to i učiniše, pa se Mičko već istog dana našao u visokoj četverokutnoj kamenoj kuli sa 4 okovana prozora, s kojih se moglo slušati na sve strane Minilanda. Želio car saznati što šapuće njegov narod, što o njemu misle prijatelji i neprijatelji. Naredio Mičku da pozorno sluša, a stražarima da se brinu o njemu i da ga čuvaju, ali tako da niti jednog trenutka ne osjeti da je prevaren i da je doživotni zatočenik kamene carske kule. I tako je Mičko, ni kriv ni dužan, ne znajući, postao carski doušnik, carevo treće uho. Slušao Mičko i usluškivao danju i noću, kako je to car od njega zahtijevao. A kako nije poznavao laž, car je brzo od njega saznao i više nego što je trebalo. Mnogo se podanika, pa čak i caru bliskih dostojanstvenika, našlo u tamnicama. Svakog je dana krvnik nekome odrubio mačem glavu. Mnogi padoše u nemilost. Nesta pjesme i radosti u veselom Minilandu. Zavladao strah među patuljcima. Nitko više nije bio siguran što će mu donijeti dan, a što noć, jer car
nije imao milosti. Jedne noći, kad su blještave munje parale ponoćno nebo, premorenog Mićka svladao san. Tako je čvrsto zaspao da više nije čuo ni prasak gromova, ni zviždanje pobješnjelih vjetrova oko kamene kule, ni škripu teških željeznih vrata, kroz koja je ušao, šuljajući se, patuljak s grabuljom na licu i mačem u ruci. Ni osjetio nije kada mu je tajanstveni došljak mačem odsjekao uho i poput sjenke nestao u mračnoj, olujnoj noći. Ništa, baš ništa nije osjetio ni čuo. A kada se užasno probudio, nije mogao vjerovati vlastitim očima. Na podu, pored njegovih nogu, ležalo je njegovo uho, njegovo jedino uho. U pomoć! Kriknuo je, ali ne čuši vlastita glasa, shvati koliko je jadan i bespomoćan. Saznavši što se dogodilo, car pošalje potjeru za bjeguncem, a nesretnog Mićka zajedno sa stražarom kamene kule dade pogubiti. Tako je car već istog dana upozorio patuljke što čeka one koji dopuste da ih san prevari na važnom carskom zadatku. Uho, koje s pravom prozvaše carevo, okupaše i balzamiraše, a potom s najvišim carskim počastima pohraniše u carski muzej. Posjetitelji muzeja mogu ga vidjeti. Izloženo je u skupocjenoj kristalnoj vitrini. Čovjek koji o njemu vodi brigu s velikim zadovoljstvom priča i prepričava sve što zna o tom glasovitom uhu. Ustrebali i nadodaje pokoju riječ, jer ovo slavno uho to zaista zaslužuje. Patuljka Mićka jedva da se isjeti. Uostalom, uho o kojem je riječ bilo je i ostalo. Carevo treće uho.